Kažite mi, jeste li se umorili, jesu li nas prevarili? Pozivamo vas na predstavljanje Saveza za Hrvatsku u Brotnju. Listu za EU parlament predstavit će predsjednici 8 političkih stranaka ujedinjenih u Savez za Hrvatsku. Dr. Milan Kujundžić, general Marko Lukić, Vladimir Šišljagić, Branko Borković-Jastreb, Danijel Srb, Mate Knezović, Željko Cvrtila i Ladislav Ilić. Savez za Hrvatsku pozdravlja i podupire osnutak novoutemeljenoga Hrvatskoga saveza HKDU Hrast u BiH. U nedjelju 11. svibnja u 18 sati u hotelu Brotnjo Savez za Hrvatsku. Odazovite se pozivu. Dušmani